Nakon što je uređena ograda i staza na groblju u Rozgi, općina je nastavila i s povećanjem broja grobnih mjesta. Pošto je dosta potražnja za novim grobnim mjestima na našem groblju u Rozgi, mi smo naručili izgradnju 6 novih betonskih okvira za nova grobna mjesta, tako da evo trenutno se provode radovi na groblju, grade se ta grobna mjesta i evo vrlo brzo kroz nekakvih 2 do 3 tjedna ćemo ih imati na raspolaganju za ustupanje novim korisnicima. Pravilnik i cijenik za kupnju grobnih mjesta odredilo je općinsko vijeće općine Dubravica. Mi imamo odluku da možemo, naravno nešto povoljnija cijena tih grobnih mjesta je za naše domicilno stanovništvo, dakle stanovnike općine Dubravica, ali imamo mogućnost prodaje grobnih mjesta i za sve korisnike van općine Dubravica. Nešto malo je viša cijena za ljude van općine, ali evo, otvaramo te mogućnosti, dakle i imat ćemo u ponudi za preuzimanje nova grobna mjesta. Proteklih godina mnogo se ulagalo u groblje u Rozgi, ali tu se sigurno neće stati jer će općina Dubravica i dalje nastaviti raditi na povećanju njegovog kapaciteta.